Moje ime je Mirko, ja sam timaritelj naših kapličkih lavova. Čopor koji se sastoji od tri ženke i jednog mužjaka. Točnije dvije odrasle ženke koje su ujedno i sestre naše današnje slavljenice, znači Ajana i Niota. I danas pune, znači 14 godina. Sa njima je lav Leo koji ima 13 godina i naš najmlađi član, curica Uzuri, lavica koja se, znači, koja je došla na svijet ovdje kod nas. To je kćera od lavice Niote i lava Lea. Današnje slavljenice, to su cure koje su došle kod nas iz Nizozemske, točnije iz Amsterdama, još kao bebe. Znači, kod nas su već jako puno i dugo. Imali smo, znači, potomak, spomenuo sam curicu Uzuri. Bio je i njezin brat ovdje koji se zvao Tuma. Taj lav je danas kod naših kolega u Tuzli. Ono što ćemo mi sad napraviti, znači, je lavice, odnosno lavove, pustiti van, ali prije toga bi ja zamolio našeg direktora Damira Skoka da mi pomogne, jer smo mi, znači, sa našim Dinamovcima njima omogućili danas i tortu, pošto im je rođendan. Svi volimo slaviti rođendane, tako i oni. Pa će mi direktor ovoga pomoć tu tortu i njima iznest van, staviti na mjesto, gdje ćete vi onda svi lijepo izaći i vidjeti kako oni uživaju. Svijeće ćemo zapaliti. A oni nek pušu.